Majska priča u Prijestonici. Od 1. do 22. maja na Dvorskom trgu. Svakodnevni koncerti i nastupi najboljih regionalnih i lokalnih izvođača i brojnih DJ-eva. Lexington Band, Goran Karan, Darko Martinović, Ansambl Toć i mnogi drugi. Raznovrstan dječji program za najmlađe posjetioce. Prolječni bazar sa kućicama sa najboljom ponudom delikatesa u kojima ćete uživati svim čulima. Dođite da zajedno ispratimo i uživamo u još jednoj priči u Prijestonici. Čekamo vas!